Osim operiranog Aleksa i Mališa, svi ostali iz kadra konkuriraju za igrat u stanovima. Teren koji je znao biti za nas dosta vruć, ali ja sam rekao već prije 3-4 kola kad smo mi praktično osigurali poziciju na kojoj smo jesmo, da je naš cilj, naš zadatak da se do kraja pokažemo u onom pravom svjetlu. Vani još to nije bilo to, toliko moramo biti samo kritični i objektivni. I evo prilike sada u stanovima, normalno zanimaju nas bodovi i razmišljamo o sebi, kako mi dići igru, kako mi dići agresiju. Utakmicama nakon 3 sam zadovoljan, rekao sam vani smo ostali dužnici prije svega sami sebi i našim navijačima koji vjerno putuju sa nama. Tako da sigurno nas čeka jedna teška utakmica, to su sada protivnici koji se bore za opstanak u ligi i te utakmice znaju biti i kvalitetne i moćne u duelu, agresivne, a to nama treba. U nedjelju nas čeka jedno teško gostovanje, znamo svi kako igrati u Zadru. Kao što je i trener rekao, bez obzira što smo osigurali prije par kola to drugo mjesto, nama je cilj da iz utakmice u utakmicu igramo što bolje i da ostvarimo što više pobjeda.